kakvi ovo restorani ima ovo. Ima restorani ovo, odeš u njega i on ti služi po jedno parče. Kako se to zove? Pa to je ovo, znači, pa koliko izađe, pa nije bitno koliko izađe, ili izađe oko 1000 dinara, to parče ovo kolača, parče ovo, neke šnicle, ovo kockice, si vidio? A ima i ovi restorani, ovo, služe ove pljeskavice, služe veće pljeskavice, ovo. Za iste pare. Za iste ovo pare. Pa da li je ovo bolje otići u ovaj restoran tamo gdje služe manje ili bolje ovo otići tamo gdje služe više? Pa bolje je ovo otići tamo gdje ovo služe više. To je za ove dijetalce. To su restorani ovo za ove gdje služe manje. To su ovi restorani za ove dijetalce. Stop! Stop!